nekakvim postupanjem. Vjerujem da ovako slušajući Sandru i neke primjere koje dolaze na njen saborski odbor, prepoznajemo mnoge situacije kojima smo se susreli ovdje na dubrovačkom području. Između ostalog, i definirati šta je to obala. Obalu definiramo samo kao crtu koja razdvaja more i kopno. Međutim, ovdje govorimo o cijelom obalnom području. Da su nam se javili sami građani ili grupe građana koji bi čuli da mi pričamo o jednoj temi, na primjer o Korčuli, jer tamo imamo neku našu grupu koja se bavila puno kao i srđaci sa Korčulom i u županijskoj skupštini, a onda bi nam se javili iz drugih krajeva, dakle Primorja. Meni je jako upadan primjer bio, možda su neki od vas čuli za njega, a mislim da je vrijedan da ga se iznese ovdje, primjer Ilovika, što je mali pučinski otok. Htio pitati Sandru, zapravo koliko su ti europski novci i europski projekt zapravo jedan ravak, zapravo iza kojeg se krije samo jedna borba i jagma da se pokaže, ono, mi nešto ulažemo. Tu ima, ja bih rekla, neke dvije vrste problema. Prvi je način planiranja tih projekata gdje se vrlo često stvari rade u zadnji tren, dakle programiranja za europske fondove se rade u zadnji tren, evo ja vam mogu konkretno reći da sada 2022. godina je, mi još uvijek nemamo gotove operativne programe, dakle to su temeljni dokumenti na temelju koji se povlače sredstva Europske unije, dakle sklapaju uopće ugovori sa Europskom komisijom i oni nisu napravljeni za, još uvijek, za financijsku perspektivu 2021-2027. Cijeli koncept centara za obradu otpada koji se temelji na toj mehaničko-biološkoj obradi je zastavljen. Kada vi idete ulagati prvo u takav centar za gospodarenje otpadom, a niste napravili cijelu infrastrukturu koja je vama potrebna za odvajanje otpada, za obradu onih dijelova otpada koje možete obrađivati primjer. Kranje predimenzioniranih centara za gospodarenje otpadom i onda imate slučaj Baštjun.